Znači da smo se sastajali oko 8-9 na večer, nije bilo kasnije zato kao što sam rekao bilo je puno maloljetnika, 15-godišnjaka, 16-godišnjaka, zato da im roditelji ne bi skužili da odlaze na obrede i sve to. Ljudi koji se podvrgavaju molitvi oslobođenja izbacuju iz sebe čavle, žilete, smotuljke. Ako neki bilo strah, neki su im ponudili primjer joint da se opuste. Tu se dešava obred. Ja seks sa djevicama. Prvi je najčešće u više slučajeva silovo, ali ponekad su znali biti i drogirane. Njihovo postojanje teško je dokazivo jer među njihovim članovima vlada zakon šutnje. Među najčešćim sljedbenicima sekta upravo su mlade i nedefinirane osobe. No postoje li u Hrvatskoj uistinu prave sekte ili je pak riječ o dobro organiziranim skupinama čiji vođe pod paravanom raznih vjerovanja provode svoje kriminalne radnje? Tu noć kad je nestao, moj život je stao. Znači, u mom životu apsolutno više ništa ne postoji nego samo želja da ga nađem. Policija je moju obitelj zvala na razgovor tek 3,5 mjeseca nakon što je Nathan nestao. On je njima samo broj, on je njima samo još jedan slučaj. Sotonističke molitve na računalu, signal mobitela koji je posljednji put lociran u napuštenoj kapelici na Gornjem gradu i svjedočanstvo bivše djevojke o Nathanovim obredima inicijacije u sektu. Sve su to detalji koje smo otkrili tragajući za 18-godišnjem Nathanom Mirkovićem. Dijete je vrlo dobar učenik, ništa što bi bilo ili možda uključilo neka moja zapažanja u kontekstu negativnih zapažanja. Iako nitko nije primijetio ništa čudno u njegovu ponašanju, Nathanu se gubi svaki trak na jednoj tramvajskoj stanici. Mora se jednostavno reći da što vrijeme bude odmicalo, mogućnost za pronalazak nestale osobe na određen način u postotku uspješnosti pada. Prijatelji koji su s njim bili posljednju večer u svojim iskazima se razilaze. Oni koji su ga uveli u sotonističke obrede pak pred kamere nisu željeli. Hrvoje Đurić koji ga je posljednji vidio ispričao nam je svoju verziju posljednje Nathanove večere. Bio je malo tužan, malo nesretan. Kad smo došli tu gore, isto putem je bio nesretan, tužan i lagano smo počeli piti to što smo imali, slušali smo pjesme. U noći nestanka obišli su 4 lokacije. Na Nathanovo inzistiranje posjetili su i napuštenu kuću u ulici Ivana Gorana Kovačića, u kojoj se prije nekoliko godina dogodilo ubojstvo. Ima li koga ovdje? U kući su se zadržali svega pola sata jer su morali krenuti prema Savskom mostu kako bi Nathan uhvatio posljednji autobus za povratak kući. Nathan je izašao na ovu stanicu, tu je znači išao prema toj stanici, je prema stanici, ja sam vidio da ide prema stanici. Je bio pijan, a tetura je prema Savskom mostu. I okrenem pogled prema vozaču, vratim pogled prema Nathanu da vidim jel stvarno ovoga ide prema Savskom mostu, ali njega nažalost više nije bilo. 117 dana prošlo je od Nathanova nestanka. Iz policije pred kamere nisu željeli stati. Poslali su nam tek pisani odgovor u kojem tvrde kako je posljednjih mjeseci obavljeno više desetaka informativnih razgovora s osobama koje bi mogle imati bilo kakva saznanja o njegovom nestanku. No gdje se Nathan danas nalazi i je li uopće živ, ne znaju. Osoba koja je bila iznad mene u razgovoru, to jest dok smo prolazili kroz grad, vidio sam letak od Nathana da je nestao. Još nisam znao ništa o tome i on mi samo rekao da se njega sprema za nešto veliko. Ovaj maloljetnik tvrdi kako je u sotonističkoj sekti koju se povezuje s Nathanovim nestankom proveo 3 mjeseca. Odlučio nam je ispričati kako stvari funkcioniraju. Ustupio nam je svoju prepisku s vođom sekte. Razmišljam dosta o sotonizmu, kako mi možeš pomoći? Morao bih te krstiti, ali znam da nećeš htjeti. Kako krstiš? Škarama odrežem pramen kose te žiletom napravim rez na ruci. Rez mora biti obrnuti križ. Osim kako on naziva prekrštenja, na crne mise odlazio je 2 puta na tjedan.
ti početnici, kako da kažem. Njima oni obećaju da će imati svakakve moći, da će imati novca kad god požele. Ja sam vodio taj dvostruki život. Ja sam ja govorio da je na Kabul, da ide na trening ili tako nešto, onda sam otišao na Crnu misu. Osim u stanovima pojedinih članova njegove sekte, među omiljenim lokacijama za služenje crnih misa, nerijetko su bila i mnoga zagrebačka groblja. Najčešće smo se sastajali oko 8-9 na večer, zato da im roditelji ne bi skužili da odlaze na obrede i sve to. Ako neki je bilo strah, neki su im ponudili primjer joint da se opuste. Članovi njegove sekte tjedno su održali i do 2 crne mise. Među najčešćim sudionicima bile su maloljetne osobe. Završetkom satanističkih obreda uslijedili bi rituali. Tu smo stavili taj komad drac nešto. Išao je taj zadnji dio koji se zove orgije. To je seks sa tom djevicom. Pa neki članovi sekte su krali hostije svoje župe. I onda se ili se zapalilo ili se izvodile svakakva bogohuljenja sa tom hostijom. Na meti sličnih dobro uigranih skupina 6 puta bila je i župna crkva u Virju. Pajserom je uđeno, ušlo se u svetohranište i uzete su hostije sa posudicom u kojoj su se nalazile. I u drugoj crkvi je isto tako na bočna vrata ušlo se u crkvu, pajserom razbijena vrata, uzeli ili cijelu posudicu cibori sa svim hostijama ili, ne znam, određeni broj hostija. Osoba koja je predvodila misu, crnu misu je štovala jarca, stavila njegovu krv i jedan kokaleš i onda smo svi pili tu krv. Vođe sekte njihovi sljedbenici najčešće doživljavaju kao izuzetne ljude, poslanike koje treba bez pogovora slušati i slijediti. Jer mladi ljudi često puta i imaju potrebu nekoga slijediti, imaju potrebu u nekoga projicirati ono što i sami nisu, pa onda to projiciraju u takvog jednog vođu sekte. No koliko je zapravo u ovom slučaju riječ o pravoj sekti, a koliko o pojedincu koji na vješ način regrutira mlade ljude za preprodavače droge i druge kriminalne aktivnosti? Znači, oni nisu dobili potpunu informaciju što će se sve od njih očekivati kad uđu u tu sektu, nego su primamljeni na određenim pričama o nekakvim nadprirodnim moćima, o nekakvim tajnim sastancima itd., što je naravno tineđere privuklo. A onda su se doveli u situaciju da preprodaju drogu, da sudjeluju na seksualnim orgijama itd. Moj nadređeni je predložio da ubijem neku jednu osobu koju god poželim kao znak da se potpuno predam Sotoni. Vođu koji je savjetovao članu da počini ubojstvo pronašli smo u jednom mjestu nadomak Zagreba gdje živi. Dodatnim istraživanjem utvrdili smo poveznicu između tog muškarca i nestalog Natana Mirkovića. Obojica su bila u vezi s istom djevojkom. Pristao je na razgovor, ali skrivenog identiteta. Jeste čuo kad za njega? Upričao se. A jel znaš možda nekog od njegovih bližnjih? Cijelo je vrijeme uporno ponavljao kako ne poznaje ni Natana ni njegove prijatelje. Međutim, kada sam mu pokazao sliku na kojoj se vidi kako je u zagrljaju s bivšom Natanovom djevojkom, tada mijenja priču. A ti si bio s u vezi? Da. A dobro, a što si čuo za Natana? Pa čuo sam da je problematičan. Onda smo bili na policiji radi toga. A bio si na policiji? Jesu. Jeste vi kad radili obred inicijacije, krštenje, prelaz na sotonizam i to? Ne. Nikad? Ne. Kada sam ga ponovno suočio s prepiskom u kojoj je nudio krštenje i opisivao kako to radim, priznao je. I to je radio. Pa dobro, ali vi ste to poslali. Pa da sam poslao, da. Ali... Pa dobro, znači da postoji crno na bijelo. Do pitanja o prodaji droge nismo uspjeli doći jer je iznenada morao otići. Moram ići sad. Da, imam drago s vama pričati.
Maloljetnik koji nam je ispričao cijelu priču svoja je iskustva podijelio i s bivšim rukovoditeljem Policijske uprave Zagrebačke Željkom Pulom. Ja sam mišljenja da se ne radi o sekti. Netko iz toga društva može biti takozvani samoproglašeni vođa koji na određeni način svojim autoritetom nametne svoja pravila igre i može, zavisno od pojedinaca, njima više ili manje manipulirati. Najčešće u svoju korist. Jedan dečko kojeg sam upoznao, bivši sotonist, on je isto izašao iz toga, ali on je sada njemu prijeti da će ga ubiti njega, njegovu obitelj, pa im često daje velike svote novca. Tako da ako uđeš u sektu i to sve, teško da ćeš se izvući. Detalje koje smo vam otkrili sliče priči horror filmova. Jedno od bitnih imena koje se učestalo pojavljuje je ime Natanove djevojke, koja pred kamere nije željela stati. Natana i dalje nema, međutim nama je sve izglednije kako pod paravanom sekti pojedinci regrutiraju mlade kako bi za njih obavljali prljave kriminalne poslove.